Dobar dan, ja sam Ivica Penić, osnivač Marivijem Akademije uspjeha i kreator programa Postavi cilj i ostvari san. Ovo je vježba, takozvana Blue Sky metoda ili zamišljanje idealnog života. Ova vježba je nastavak jučerašnjeg programa Petogodišnja fantazija. Prvo pravilo kod vježbanja dugoročne perspektive i idealiziranja svoje budućnosti jest to da ne radiš kompromise. Ne radiš kompromise sa svojim snovima, sa svojim vizijama, sa svojim željama. Sa onim što želiš za sebe u svojoj budućnosti. Kada idealiziraš svoj život, nećeš se pomiriti sa malim ciljevima ili poluuspjesima. Umjesto toga, sanjaj velike snove. Zamisli sebe kao jednog od najmoćnijih ljudi koji poznaješ. Tvoji snovi nemaju ograničenja. Možeš postati što god da želiš. U svakom aspektu svoga života možeš imati idealnu situaciju. Kreiraš svoju savršenu budućnost i možeš odlučiti bilo šta. Šta god da želiš prije nego što se vratiš u sadašnjost i vidiš što je moguće ostvariti s obzirom na tvoju sadašnju situaciju. Započni sa svojim poslom i karijerom. Zamisli da ti je poslovan život savršen za 5 godina od danas i odgovori na ovo pitanje. Kako izgleda tvoj poslovni život? Što radiš? Gdje radiš to što želiš? Sa kim surađuješ? Koji nivo odgovornosti imaš? Koje vještine i znanja ti trebaju da radiš na toj poziciji ili taj posao? Koje poslovne ciljeve ispunjavaš ili želiš dostići? Kakav ti je status u društvu, zajednici, na poslu? Kad odgovaraš na ova pitanja, zamisli da nemaš ograničenja i da je sve moguće. Poznati govornik Peter Drucker je rekao: ljudi jako procjenjuju što su u mogućnosti postići za 1 godinu, a još više podcjenjuju što su u mogućnosti napraviti za 5 godina. Odgovori na ova pitanja i zapiši odgovore u radnoj knjizi koja se nalazi ispod ovoga videa. Sljedeća tema su financije. Sada napišite svoje idealno financijsko stanje i odgovorite na sljedeća pitanja. Koliko želiš zarađivati? Na mjesečnom ili godišnjem nivou? Kakav stil života želiš imati? Kakav dom želiš imati? Gdje želiš živjeti? Stan ili kuća? Koji automobil voziš? Koje materijalne luksuze si želiš priuštiti sebi i svojoj obitelji? Koliko želiš imati ušteđevine na banci 5 godina od danas? Koliko želiš štedjeti ili investirati svaki mjesec ili godinu? Odgovorite u postotcima od primanja ili ukupnim iznosima. Na primjer 5% od primanja ili 2000 kuna mjesečno. Koliko želiš vrijedjeti kad odeš u mirovinu? Po vašem mišljenju, koliko novaca će biti dovoljno za pristojnu mirovinu? Zamisli da imaš čistu životnu ploču. Nema prošlosti, nema dugovanja, nema obećanja, čista životna ploča. Zaboravi sve što se dogodilo u prošlosti i misli na budućnost. Ti možeš sve. Možeš napisati i izbrisati koliko god puta želiš, dok ne dođeš do onoga što ti smatraš savršenim za sebe. Napišite odgovore u radnoj knjizi. Sada kad smo riješili posao, karijeru i financije, možemo se posvetiti obiteljskom životu. Zamislite svoj obiteljski život. Pogledajte ga sada i zamislite kako želite da on izgleda za 5 godina od danas. Ako je obiteljski život savršen, za 5 godina od danas, kako on izgleda? S kim ste još uvijek u vezi, a s kim više niste u vezi? Kako želite živjeti svoj obiteljski život? Kakve životne standarde ili životni stil želite imati? Kakav odnos bi imao sa najvažnijim osobama u svom životu, ako je sve savršeno za 5 godina? Koje su to osobe? Kada razmišljaš o budućnosti i idealiziraš svoj život,
Najvažnije pitanje koje si moraš postaviti je kako. Neprestano postavljanje pitanja kako stimulira tvoju kreativnost i djeluje kao okidač za ideje koje će ti pomoći da ostvariš svoje ciljeve. Neuspješni ljudi se pitaju da li je neki cilj moguće ili nije ostvariti, što je krivo. Dok uspješni ljudi postavljaju pitanje kako to mogu ostvariti, kako to mogu napraviti. I to je ispravno razmišljanje. Sljedeće pitanje na koje trebamo odgovor jest kako se osjećate za 5 godina od danas, gledajući zdravlje i tjelesnu spremu. Odgovorite na sljedeća pitanja. Ako si savršen primjer tjelesne spreme i zdravlja za 5 godina, kako izgledaš i kako se osjećaš? Koja je tvoja idealna težina? Koliko vježbaš? Dnevno, tjedno, mjesečno? Koji je tvoj nivo zdravlja i tjelesne spreme? Koje promjene moraš danas napraviti u zdravlju, izgledu i mentalnom sklopu da bi postao osoba kakvom se vidiš za 5 godina? Zadnje o čemu razmišljamo i što idealiziramo jest opće dobro, odnosno utjecaj na okolinu. Zamisli da si važan član svoje zajednice i da možeš dati svoj doprinos poboljšanju svoje okoline i ljudi koji žive oko tebe. Što bi radio da pomogneš zajednici oko sebe? S kojim organizacijama bi radio ili doprinosio im? Koji su to ciljevi koje podupireš, u koje vjeruješ i što možeš učiniti da ih potpomogneš? Odgovori na sva ova pitanja i svih ovih 5 kategorija u radnoj knjizi koja se nalazi ispod ovoga videa. Da li si spreman preuzeti poziv? Ako ne ti, tko će biti zaposlenik godine? Budite sigurni da neko hoće. Ako ne ti, tko će otplatiti svoje dugove i imati miran san? Ako ne ti, tko će dobiti unapređenje i povišicu? Budi siguran da netko hoće. Ako ne ti, tko će moći obitelji pružiti život kakav zaslužuju? Ako ne ti, tko će biti redovan na poslu i gladan uspjeha? Ako ne ti, tko će se brinuti o tjelesnoj spremi i dati svoj maksimum za uspjeh? Ako ne ti, tko će imati dovoljno samodiscipline da ostane na putu do ostvarenja cilja? Moraš shvatiti da nisi jedini koji čeka priliku. Nisi jedini koji želi više od života. Odgovori na poziv. Prihvati izazov. Danas, ne sutra. Ako želite stvari dovoljno jako, ako ste spremni raditi da ih dobijete, odreći se ugodne zone za više ciljeve, ako vas želja za ostvarenjem tjera naprijed, ako vam se današnji stil života čini prazan, ako ste spremni se preznojiti da ostvarite ono što želite, počnite dan brzo i završite ga snažno. www.postavi cilj i ostvari san.info DNS. Danas, ne sutra. Danas, a ne sutra. Upravo sada je najbolje vrijeme da započnete ostvarivanje svojih planova i ciljeva. Da povećate prodaju, počnete štedjeti, otplatite dugove, skinite suvišne kilograme i da donesete konačan i odlučan plan akcije za sve što želite postići u životu. Uskoro vam donosimo 70-dnevni program u kojem ćemo vam pokazati kako ostvariti ciljeve i dostići više u životu. Registrirajte se i osigurajte svoje mjesto već danas.